Ok, dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Družimo se uz čitanje Bhagavad Gita utorkom. Evo, još nam je ovoliko ostalo. Pozdrav svima koji nas pratite preko Facebooka. Ovo je do kraja. Dva predavanja, danas i sljedeći utorak. I završili smo Bhagavad Gitu. Hvala vam što ste došli ovdje. Igor i Klara. Dakle, zadnji put smo diskutirali o tome kako, povezat ću s cijelim početkom poglavlja. Poglavlje počinje s Arđuninim pitanjem o tjagi i sanjasi i Krišna opisuje ove vrlo važne dvije poante koje se u biti provlače kroz cijelu Bhagavad Gitu. I svaki put ponavljamo, tjaga znači odricanje od plodova svoga rada, a sanjasa znači napuštanje materialističke djelatnosti i kulminacija usvajanja ta dva koncepta jest jukta vairagija, a to znači potpuna odvojenost koja se temelji na spoznaji kako je sve očitovanje božanske moći i stoga sve treba biti uključeno u božansku službu. I to je savršenstvo odricanja. I to je istinska sanjasa i sada ćemo čuti u nekoliko navrata će i Krišna govoriti o tome kao zaključak i Prabhupada u komentarima. I naravno Krišna je također opisivao Arjuni kako ono što sprečava živo biće da djeluje na taj način je snažan utjecaj odlika materijalne prirode koje se očituje i kroz našu uvjetovanu prirodu koja je rođena iz odlika materijalne prirode, dakle naša tijela i gruba i suptilna i naš um funkcionira pod utjecajem guna materijalne prirode i također naše tijelo je podložno utjecaju guna materijalne prirode. I kako je taj utjecaj toliko snažan da oblikuje percepciju živog bića. I stoga živo biće kroz tu uvjetovanu percepciju na različite načine doživljava pojam sreće, pojam inteligencije, pojam odlučnosti i o tome smo zadnji put razgovarali. U drugom predavanju ovog poglavlja smo pričali također o tome kako živo biće je tek peti čimbenik svakog napora koji stvara neki plod, a glavni čimbenik su zapravo gune materijalne prirode koje su pod direktnom upravom božanskih zakona i Bog osobno kao ona duša u srcu svakog živog bića koji upravlja lutanjima svih živih bića. Uskoro ćemo doći do tog teksta. Što znači da mi najčešće nismo svjesni naših djelatnosti prošlog života i posljedica koje su te djelatnosti stvorile. Neke od tih posljedica su kako izgleda naše tijelo, kakva je naša životna situacija, ali neke stvari su još uvijek nerazotkrivene, dakle u formi sjemena. Međutim, na duša kao poznavatelj polja djelovanja svih živih bića savršeno zna koji je slijed našeg djelovanja i stoga nas usmjerava, zapravo nam daje poticaj, inspiraciju da djelujemo na ovom svijetu. I stoga je definirano također kako iz guna materijalne prirode se razvija i naša priroda i naši afiniteti. I stoga najkorisnije djelovanje za živo biće je djelovati u skladu s vlastitom prirodom, ali za zadovoljstvo Boga. I na kraju te teme Krišna je zaključio da svaka djelatnost je prekrivena nekom vrstom pogreške, ali unatoč tome ne bismo trebali odustati od djelovanja iz dužnosti. I Krišna daje primjer vatre, koja Prabhupada objašnjava u komentaru, koja je najčišći element i posebno u zimi nam je vatra izuzetno bitna i vatra nam je bitna zbog kuhanja hrane. I unatoč tome što vatra proizvodi dim, nećemo odustati od korištenja vatre. Tako isto, unatoč tome što određene djelatnosti imaju svoje izazove, samo zato što postoje ti izazovi ne bismo trebali odustati od te djelatnosti, jer za Arđunu je bio izazov ubijanje.
Dakle, ako se uključi u rat, mora ubijati. Međutim, ovdje je objašnjeno da je Arjuna ratnik i stoga ako bude djelovao, Krišna mu rekao, čak i ako odlučiš ne djelovati u skladu s mojim uputama, ti ćeš u konačnici biti prisiljen sudjelovati u ratu, jer će te tvoja vlastita priroda prisiliti na to. Ali tad ćeš djelovati hirovito, ne pod mojom upravom. Iz toga ishod neće biti isti. Ako djeluješ pod mojom upravom, pod mojim vodstvom, pod vodstvom uzvišenog duhovnog znanja, duhovnog cilja, onda čak i tako ružna aktivnost kao što je ubijanje, neće biti uzrok griješnih posljedica. I kad govorimo o griješnim posljedicama, onda govorimo zapravo o karmičkim posljedicama koje nas uvjetuju da smo prisiljeni ponovo rađati se u ovom svijetu i ispaštati trostruke bijede materijalnog svijeta. Znači, bijede ili patnje koje dolaze od vlastitog uma i tijela, bijede ili patnje koje dolaze od drugih živih bića, i bijede ili patnje koje dolaze od prirodnih nepogoda. I također smo prisiljeni proživljavati iskustva rađanja, starenja, razboljevanja i umiranja, jer je to priroda tijela. S druge strane, ono što je alternativa tom, ili zapravo ono što je stvarni život živog bića, je život čiste nesebične ljubavi u duhovnom tijelu, u duhovnom svijetu, koje nije podložno ovakvim vrstama promjena. I dakle, cijena je samo transformacija svjesnosti, ništa drugo. Ne morate zaraditi puno novca, ne morate postati super obrazovani, ne morate dostići nemoguće ciljeve, samo transformacija svjesnosti. Dakle, to je stvar koju možemo, koju svaki čovjek ima alate i instrumente ili kako god to nazvati, ima kapacitet i sposobnosti to učiniti. Samo je potrebno osvijestiti da je to potrebno i osvijestiti koje dobrobiti čovjek ima od te transformacije svjesnosti. I dakle, ovdje je rečeno da nakon što je objasnio kako je svaki napor prekriven nedostatkom kao što je vatra prekrivena dimom, i kako čovjek stoga ne bi trebao ostaviti djelatnosti rođene iz njegove vlastite prirode, čak i ako je ta djelatnost puna nedostataka, Krišna zaključuje sljedećim riječima ovu temu. Samovladana osoba koja nije vezana i koja se ne obazire na materijalne užitke može odricanjem dostići najsavršeniji stadij oslobođenja od posljedice djelovanja. Ne daj ponovno, please. Može. Samovladana osoba koja nije vezana i koja se ne obazire na materijalne užitke može odricanjem dostići najsavršeniji stadij oslobođenja od posljedica. I sad nastavljamo temu koju smo već slušali. Sad će Krišna objasniti da to odricanje znači Yukta Vairagya. Dakle, odricanje ne znači napuštanje svijeta, napuštanje djelovanja, već promjena motiva iz kojeg djelujemo. A to motiv je uvjetovan svjesnošću, a svjesnost je opet uvjetovana i gunama materijalne prirode i različitim vrstama obrazaca koje stječemo kroz utjecaj guna materijalne prirode. Reci. Svjesnost je uvjetovana aktivnostima iz prošlog života. Svjesnost je uvjetovana mnogim čimbenicima i aktivnostima iz prošlog života i djelatnostima i aktivnostima u ovom životu. Jer bi to značilo da, ako je naša svjesnost uvjetovana aktivnostima iz prošlog života, moramo se vratiti u prošlost i shvatiti kako je postala uvjetovana. Ne. Već postoji progresivni put druženja sa duhovnom energijom, koja je stvarna priroda živog bića. Dakle, duhovna energija je stvarna priroda živog bića i u dodiru s duhovnom energijom naša izvorna duhovna svjesnost postaje oživljena. I proces joge je namijenjen tome. Njegovanje satve, njegovanje duhovnih vježbi su namijenjene tome da uzdignemo svjesnost na duhovnu razinu. Izvoli. Znači, osoba nema šanse bez izlaganja duhovne energije. Ima, postoje druge mogućnosti, ali to je opet to. To se zove Kripa Shakti ili energija milosti.
koja se može dogoditi kao posljedica nekog dramatičnog iskustva, može se dogoditi kao posljedica susreta sa čistom dušom, ali ponovo je to utjecaj duhovne energije. To dramatično iskustvo u životu je iskustvo u kojem na trenutak zbog šoka, zbog intenziteta nestaju prekrivači i otvoreni smo za poruku, za intervenciju na duše. Na duše je stalno tu i stalno nas usmjerava, ali nažalost zbog različitih vrsta vezanosti mi i uvjetovanosti obrazaca mi furamo svoj film, možemo to tako reći. Mi jednostavno djelujemo pod utjecajem guna materne prirode. I neke dramatične životne situacije za trenutak uklone te prekrivače vezanosti. To je kao ono stanje, kao teta stanje, kao stanje šoka gdje u jednom trenutku je ono i dogodi se taj fenomen. Recimo primjer koji postoji često se navodi u bhakti tradiciji, Lao Babu je, dakle on je autentična osoba koji je živio prije 200 godina. Bio je užasno bogat čovjek i užasno arogantan. I jednom prilikom je u bijesu udario svog slugu i ubio ga. Posljedica te povrede je bilo da je čovjek umro. I zbog političke i ekonomske pozicije moći nije odgovarao nikome za to. Ali je počeo osjećati grižnju savjesti. Onda je otišao na obalu Jamune, živio u Deliju i bio u svojim mislima boli, frustracije, što god već. I onda je čuo je kako djevojka zove oca, oče, vrijeme je da pođemo kući. I te riječi su za njega bile poziv u Vrindavan. Te riječi u tom trenutku njegovog života, njegove dramatične životne situacije su djelovale kao pokretački poticaj da promijeni svoj život. I otišao u Vrindavan, tamo je potražio sadhua, učitelja i počeo je život duhovnosti, transformacije svjesnosti i na kraju najveći test je bio kada mu je učitelj ga je poslao da prosi milostinju od svog najvećeg rivala u životu. Mora se poniziti i ići tražiti milostinju. To je recimo jedan primjer. Ili primjer bilo Mangala Takura koji je u riječima Čintamani, prostitutke za koju je bio užasno vezan, prepoznao riječi svog učitelja. Dakle, dogodi se takav jedan procjep u kojem nas neka životna situacija dovede da možemo čuti. Znači, to su takvi incidenti, ali čak i kad se dogodi taj procjep i taj pokretački poriv da krenemo duhovnim putem, da bismo došli do razine postojanosti u duhovnoj svjesnosti mora biti princip njegovanja dalje. Jer i Lal Babu i Bilba Mangala Thakur su nakon tih poticaja počeli ozbiljno njegovati svoju duhovnu svjesnost. I to je nešto što je nužno, dakle, važno je, a njegovanje je duhovne svjesnosti temeljeno na principu druženja s duhovnom energijom. Primarno kroz slušanje o duhovnim temama, kroz različite vrste duhovnih vježbi, yoga prakse ili bilo koje duhovne prakse, ali ozbiljne duhovne prakse. Ne ono prakse koja je samo psihofizičko vježbanje, već baš ozbiljna duhovna praksa. Praksa čiji cilj je duhovno uzdizanje. To znači to. I osoba koja na taj način počinje njegovati duhovnu svjesnost, ona je osviještena da svjesnost može ostati na duhovnoj razini ako se konstantno izlažemo utjecaju duhovne energije. To tako funkcionira. A već smo objasnili da u primjeri bhakti joge najdjelotvorniji, najjednostavniji način druženja s duhovnom energijom je druženje s Bogom kroz medij zvuka.
njegovog imena. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Dakle, za neuku osobu to je ono, onako, nešto za osobu koja površno nešto zna, aha, to je ona ekipa što pjeva po ulicama, čudaci. Ali za nekog ko je duboko upućen, on zna što stoji za tog. Nekad čak i ljudi koji su kao praktikanti i pjevaju redovno maha mantru, je pjevaju na površnoj razini, pa zato i se i doimaju kao čudaci nerijetko. Jer može biti to uzrok. Jer nekad ako smo jako površni u toj praksi i prakticiramo na materijalnoj razini svjesnosti, onda nemamo autentičnost koja je zapravo prirodna, koja bi trebala biti prirodni rezultat duhovne prakse, i onda automatski je i moćan medij kroz koji osoba može prepoznati, wow, ova osoba je skroz ono, u ovom, čak i ako ne razumije samu praksu. Tako, to su neki primjeri. Nadam se da sam ti odgovorio na pitanje. Dakle, trebamo uvijek smatrati sebe sastavnim djelićem Svevišnjeg gospodina i misliti da nemamo pravo na uživanje u rezultatima svoga rada. To je pravo odricanje. Budući da smo sastavni djelići Svevišnjeg gospodina, u rezultatima našega rada mora uživati Svevišnji gospodin. To je svjesnost Krišne. Onaj tko djeluje svjesna Krišne, pravi je sanjasi, osoba u redu odricanja. Zahvaljujući takvom mentalitetu osjeća zadovoljstvo jer djeluje za Svevišnjeg. Zato nije vezan ni za što materijalno. Naviknut je da uživa samo u transcendentalnoj sreći koja potiče od služenja gospodina i ni u čome drugome. Smatra se da je sanjasi oslobođen svih posljedica prošlih djela, ali osoba svjesna Krišne automatski dostiže to savršenstvo. Znači, ovdje nije ekvivalent da je samo ono znak jednakosti, sanjasi jednako svjestan Krišne. Ne, osoba koja je svjesna Krišne automatski djeluje na razini na kojoj djeluje i sanjasi. Čak i ako nije izvanjski u tom. Pa sam čitao danas jedan Prabhupadin učenik koji sad ima 70 i nešto godina, je povodom Prabhupadine Vjasa Puđe rođendana napisao ponudu i u toj ponudi je opisao smrt svoje žene, koja nikad nije bila eksponirani praktikant bhakti joge, nekakav propovjednik, učitelj ili nešto, nego jednostavno žena je živjela svoju dnevnu sadanu i služila na najjednostavniji način u lokalnom centru gdje je živjela, brinula za obitelj i tako dalje. I različiti zdravstveni problemi, i znala je da će napustiti tijelo i svi su znali, pripremali su se za to. I imala je period kad 36 sati nije spavala uopće, zbog raznih bolova i tako dalje. I onda je konačno zaspala, 18 sati je spavala. I onda je muž tapnuo da vidi, jel, ono, da je 18 sati je puno bit. I kad je tapnuo, kad se budila, ona je zazivala rade, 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 i njemu je to bilo ono skroz čudno jer ona to nikad nije radila. I onda je rekla, molim te, mantraj, pjevaj. I onda su oni, sin, pustili su Prabhupadin kirtan i počeli su pjevat. I ona je dva puta udahnula i napustila tijelo bez ikakvog boli, bez ičeg. I on je osjećao da je ta smrt totalno blagoslovljena, da ta osoba dostigla nešto jako uzvišeno. I nakon par dana mu se pojavilo u snu. I u snu mu je objavila da je u duhovnom svijetu, da je s Krišnom. I da tu vijest treba podijeliti sa svima. Upravo zato što je ona običan, ona nije veliki sanjasi, ona nije ono nešto izvanjski gledano posebno. Ali koja je poruka? Proces koji nam je Prabhupada dao funkcionira. To je njeno iskustvo. I to je zapravo izuzetno moćna stvar kad netko doživi takvo iskustvo. I onda je on odlučio, ok, ja nisam znao kako to učiniti, i onda sam dobio inspiraciju da to opišem u ponudi tebi, jer će to mnogi fakte čitati, mnogi ljudi će čitati i tako dalje. Tako kad govorimo o njegovanju duhovne svjesnosti,
onda to ne mora nužno biti nešto spektakularno na van, ali je poanta da mi stječemo duboki mir u sebi i stječemo duboko povjerenje o kome smo čitali ranije i duboku odlučnost koja je nesalomiva odlučnost u smislu da nas ništa ne može skrenuti s puta predanosti Bogu. I to je u biti ono što je izuzetno vrijedno u ovom kontekstu. I zato je rečeno da takva osoba djeluje na razini sanjasa, istinske odvojenosti, čak i ako izvanjski, dakle ona je djelovala, ona je bila, živjela s mužem, sa sinom, cijeli život je, ono, veći dio života je živjela u obiteljskoj zajednici i na svoj skroman način služila Krišnu, brinula za svoja kućna božanstva, mantrala svoju mantru i tako dalje i dostigla je razinu svjesnosti koju dostiže i sanjasi. Dakle, nema razlike. To je ta poanta. To se stanje uma naziva, još jednom, smatra se da je sanjasa oslobođen od svih posljedica prošlih djela, ali osoba svjesna Krišna automatski dostiže to savršenstvo, čak i bez prihvaćanja takozvanog reda odricanja. To se stanje uma naziva yoga ruda, odnosno savršena razina joge, kao što je bilo potvrđeno u trećem poglavlju, jastvam atma ratir eva sjat. Onaj tko nalazi zadovoljstvo u sebi, ne plaši se posljedica svog djelovanja. O Kunti sine, počuj kako onaj tko je dostigao to savršenstvo, može dostići vrhovnu razinu savršenstva, Brahman, razinu najvišeg znanja, djelujući na način koji ću ti sada sažeto opisati. To stanje duhovne svjesnosti se naziva Brahma Bhuta, i u različitim yoga praksama postoje različite metode kako dostići tu razinu svjesnosti. Jedna od metoda je proučavanje duhovnog znanja i analitičko promatranje života i svijeta i sebe unutar tog konteksta i promatrati razliku između svog tijela i svog jastva. Jedan od načina je da, kao što ćemo uskoro pročitati, da slušamo o duhovnim temama. Prabhupada kaže, samim slušanjem o duhovnim temama osoba je na Brahma Buddha razini. Dakle, sad, dok vam je pažnja tu, dok ste u sadašnjem trenutku slušanja, vi prakticirate Brahma Buddha razinu svjesnosti, točnije, vi jeste na Brahma Buddha razinu svjesnosti. Brahma Buddha razina svjesnosti je duhovno stanje postojanja u kojem nema prošlosti niti budućnosti, dakle, sadašnji trenutak nema žudnje ni jadikovanja. To vrijeme koliko smo usredotočeni na slušanje o Krišni, o duhovnim temama, o temama duhovnog sadržaja, mi zapravo doživljavamo iskustvo Brahma Buddha. O tome ćemo uskoro čitati. Osoba koja se pročistila svojom inteligencijom, koja odlučno vlada umom i odriče se predmeta osjetilnog zadovoljstva, oslobođena vezanosti i mržnje, koja živi na osami, jede malo, vlada svojim tijelom, umom i govorom, koja je uvijek u transu i koja nije vezana, oslobođena lažnog ega, lažne snage, lažnog ponosa, požude, srdžbe i lažne posesivnosti, koja ne prihvaća materijalne stvari i koja je smirena, takva osoba sigurno biva uzdignuta na razinu samospoznaje. Krišna daje neke smjernice kako bi osoba trebala djelovati. I sad ponovo, ako gledamo parcijalno na te smjernice, izgleda da za svaki taj aspekt moramo odvojeno ulagati poseban napor. Napor uma, napor intelekta, napor, fizički napor, strogosti, primjenjivati strogosti govora, strogosti tijela. Međutim, ako osoba djeluje u svojstvu Krišnog sluge, pod uputama autentičnog duhovnog učitelja koji je Krišnin bakta, onda sve ovo postaje prirodni slijed. Sve postaje prirodni slijed, bez da moramo posebno ulagati napor da bismo svaki od tih elemenata primijenili u svom životu. Ali sad ćemo vidjeti što će Prabhupada reći na to. Onaj tko se inteligencijom pročistio, održava sebe u guni vrline. Tako vlada umom i uvijek ostaje u transu. Dakle, Prabhupada pretpostavlja, kad kažem pretpostavlja, ne u smislu pretpostavke, nego potvrđuje
da djelovanje u vrlini osigurava vladanje umom i osjetilima. Život u vrlini sam po sebi osigurava vladanje umom i osjetilima. Nije vezan za predmete osjetilnog zadovoljstva i djeluje bez vezanosti i mržnje. Takva nevezana osoba prirodno voli život na osami, ne jede više nego što je potrebno i vlada djelatnostima svog tijela i uma. Nema lažni ego jer ne misli da je tijelo. Opet, Prabhupada objašnjava da lažni ego nastaje iz poimanja sebe kao tijela. Čim nema tog, te identifikacije, automatski nema više lažnog ega. Niti se želi udebljati i postati snažna prihvaćanjem brojnih materijalnih stvari. Budući da nema tjelesno shvaćanje života, nije lažno ponosna. Zadovoljna je svime što joj se milošću gospodina ponudi. I nikad se ne ljuti u odsutnosti osjetilnog zadovoljstva, niti se trudi da stekne predmete osjetila. Tako kada se potpuno oslobodi lažnog ega, gubi vezanost za sve materijalne stvari. To je razina samospoznaje Brahmana, zvana Brahmabhuta. Onaj tko se oslobodio materijalnog shvaćanja života, postaje smiren i ne može biti uznemiren. To je opisano u Bhagavad Giti 2.70. Želje dolaze kao što, sad je citat iz sanskrita, ali neću čitati sanskrit, želje dolaze kao što se rijeke uljevaju ocean, koji se uvijek puni vodom, ali ostaje miran. Samo onaj tko nije uznemiren neprekidnim tijekom želja može dostići mir, a ne onaj koji nastoji zadovoljiti takve želje. Pročistiti inteligenciju, to je prva postavka. Pročistiti inteligenciju znači učiti duhovno znanje. Slušanjem duhovnog znanja naša inteligencija postaje pročišćena i pročišćena inteligencija u potpunosti savršeno služi svojoj svrsi. A to je da razlučuje što je ispravno, što nije ispravno. U nedostatku duhovnog znanja, naša inteligencija služi svrsi osjetilne ugode. I ponovo, pod utjecajem gune materijalne prirode, te želje za osjetilnim ugodama mogu biti suptilnije, grublje, više suptilne, manje suptilne. Ako smo više u vrlini, onda su naše želje za ugodom suptilnije prirode, profinjenije i čak ih nerijetko ljudi smatraju duhovnima. Potreba za kulturnim uzdizanjem se smatra duhovnom potrebom, ali zapravo to nije duhovna potreba. Duhovna potreba je potpuno duhovna, ona transcendira sve materijalno i duhovna potreba je u konačnici najprominentnija potreba živog bića i ostvaruje se u dodiru sa božanskom osobom. U nedostatku tog iskustva, ponovo, ovisno o utjecaju guna materijalne prirode, mi tu potrebu pokušavamo ostvariti kroz neko kulturno uzdizanje, kroz obrazovanje, kroz profinjene djelatnosti kao što su filantropija, kroz razvijanje empatije prema drugim ljudima, ali empatija na razini tijela i uma, ne nužno i na razini duše. Ako smo više pod utjecajem strasti, onda se potreba za zadovoljstvom očituje kroz stvaranje kreativne procese, stvaranje neke vrijednosti koju ćemo konzumirati mi ili možda budući naraštaj ili netko ko je povezan s nama i zato smo spremni uložiti veliki napor i osjećamo se jako ponosno, jako posebno i jako radosno i sretno kada stvarimo taj neki cilj, ali isto tako smo skloni pod utjecajem gune strasti osjećati veliku bol i tugu kad ne ostvarimo svoje rezultate. Pod utjecajem gune neznanja zadovoljstvo pokušavamo ostvariti kroz intoksikaciju, kroz ljenost, kroz letargiju, kroz različite čak i sulude i glupave načine djelovanja. Nažalost, i na taj način živo biće dijeli ovom svijetu. Međutim, osoba i inteligencija sukladno tome diskriminira što će mi donijeti veće zadovoljstvo i brže zadovoljstvo pod utjecajem guna materijalne prirode. Dakle, osoba u guni neznanja, njena inteligencija diskriminira, aha, prilika je da nešto maznu, maznuću. I onda ćemo reći, snašao se čovjek.
prilika da nekog iskoristim ili da eksploatiram tuđi trud i tako dalje. To su sve manifestacije inteligencije u guni neznanja. Inteligencija u guni strasti će smišljati kreativne načine i procese i razlučivati, aha, ovo je brži način da ostvarim ovaj cilj, ovo je možda način da više zaradim, da više stvorim, dok inteligencija u vrlini će razlučivati što će donijeti više dobrobiti drugima u tom nekom materijalnom smislu i tako dalje. Ali inteligencija uvijek funkcionira kao čimbenik diskriminacije. Međutim, kada je inteligencija pročišćena duhovnim znanjem, takva inteligencija uvijek djeluje kao najveći prijatelj duše, nas, živog bića, i uvijek djeluje za najveći interes živog bića, a to je duhovno uzdizanje. I u konačnici možemo vidjeti kako Arjuna prolazi taj evolutivni proces transformacije svjesnosti. Arjuna je u biti, kako bih to rekao, on je vječni pratilac Krišne u istom smislu i on je stavljen u tu situaciju kako bi služio kao ogledni primjer za buduće naraštaje ljudi, jer kroz njega Krišna uspostavlja učeničko nasljeđe ponovo. To je Krišna rekao na početku. I na kraju će Krišna završiti: ovo najpovjerljivije znanje ti razotkrivam zato što si vrlo povjerljiv prijatelj i zato što si lišen zavisti. Zavist na Boga se očituje kroz mentalitet ja uživatelj, ja kontrolor. Šta bi ja služio nekog? Ja sam taj kojeg treba služiti. Ja želim biti taj koji je krojač svoje sudbine, i nedostatak poniznosti, to je zapravo rezultat zavisti na Boga. I Arjuna je stavljen u tu situaciju i on najprije jadikuje. Njegova inteligencija čak i razlučuje na nekoj razini, ali tu razinu Krišna naziva glupost. Iako su njegovi argumenti čak uzvišeni, on objašnjava: ako budem sudjelovao i smrt svih tih ljudi će prouzrokovati buduće probleme i degradaciju društva, jer će društvo ostati bez, znači obitelji će, društvo počinje od obitelji, obitelj je nukleus društva. Ako obitelj postane disfunkcionalna, ako nema hranitelja obitelji, oca koji pokazuje primjer djeci, koji je zaštitnik obitelji, onda sve to posljedično stvara degradaciju cjelokupnog društva. Znači, njegovi argumenti imaju neku logiku, imaju čak i neku uzvišenost. Međutim, Krišna je naziva glupošću. Zašto? Jer je temeljena na tjelesnom poimanju života i svijeta. I sad, mi živimo u društvu koje isključivo funkcionira u tom kontekstu i svaka ideja o nečem transcendentnom, nečem što transcendira taj koncept, je besmisleno gubljenje vremena, gluposti i tako dalje, gdje se čak i vjerski vođe pitaju ima li ovo smisla? Ima li ovo ikakvog smisla? Ono, da li nam uopće treba Bog? Kad znanost sve može objasniti. Može li? Može. Duhovna znanost može sve objasniti, ali materijalna znanost nažalost ne može sve. A početak je bitak, postojanje. Što je uopće život? I u tom kontekstu Krišna kaže Arjuni: jadikuješ za nečim što nije vrijedno žaljenja. I daje mu primjer. Ako se čovjek utapa, hoćeš li spašavati kaput ili čovjeka? Znači, tvoja empatija je prema kaputu, ne prema čovjeku. I onda mu objašnjava što je zapravo život i kako je to tijelo kompleksan sustav koji nazivamo ljudsko biće. Kako ono pokrenuto? Tko ga pokreće? Tko je zapravo stvarni lik? Što je kostim? I onda objašnjava znanost o duši i nakon tog zaključuje: vidiš, ako se baviš spašavanjem tijela čovjeka, onda propuštaš razumjeti da je to tijelo mrtva materija koje pokreće dživa atma, a ja sam porijeklo tog života. I u konačnici spoznajom atme možeš spoznati svoj izvor i povezati se s njim, i to je joga. I na kraju, nakon što je postupno čuo sve te teme,
Arjunina inteligencija će postati pročišćena i on će moći donijeti pravilnu odluku koja je za duhovno dobro njega samog i za duhovno dobro drugih. Čak i ako će djelovati kao instrument smrti mnogih ratnika. To je jako važna stvar. Uglavnom, Prabhupada objašnjava kako većina problema s kojima se živo biće suočava nastaje upravo iz te početne krive premise s kojom se i Arjuna susreo, a to je ja sam tijelo i ovo su moji prijatelji, rođaci i tako dalje. U Bhagavatamu smo slušali kako je Narada Muni podučio Judištira i onda mu je rekao, znaš, to što jadikuješ za stričevima, čisto evo, da ti pojasni malo. Mi se susrećemo u ovom svijetu kao što se mjehurići susreću na rijeci, u jednom trenutku i sljedećem trenutku su razdvojeni. Ali ti misliš, ovo je moj stric, moj brat, moja žena, moja djeca i tako dalje, a ne shvaćaš tko su ta živa bića i da su sva ta živa bića, uključujući tebe, djelići Boga, i da u konačnici nisi ti taj koji može bilo kog zaštititi, već je Svevišnja Božanska osoba taj koji štiti sva živa bića i zna koje je lutanje svakog živog bića. A ti možeš djelovati kao instrument njegove moći i igrati ulogu zaštitnika neko vrijeme, ali samo neko vrijeme. I stoga nemoj jadikovati, prva stvar, drugo, nemoj pokušavati ih tražiti, oni su na dobrom putu. To su nebrojeni primjeri koje nalazimo u duhovnoj literaturi Veda, Bhagavat, Purani i općenito u Puranama, Vedanta Sutri, kroz koje možemo razumjeti kako funkcionira taj cijeli sustav. I u konačnici, dakle, Arjuna je postao pročišćen znanjem koje je čuo od Krišne i stoga je njegova inteligencija pravilno djelovala. I shvatio je da i bol koji je osjećao na početku, slom koji je doživio, sve to je uzrokovano tjelesnim poimanjem života i svijeta. E sad, to može zvučati fatalistički i ako to proučavamo pod utjecajem gune neznanja, onda možemo stvoriti neku vrstu animoziteta, odnosno neprijateljstva prema fizičkom očitovanju božanske kreacije i smatrati, aha, drugi ljudi su potencijalno uzrok mog vezivanja, plodovi mog rada su potencijalni uzrok mog vezivanja i želje da konzumiram plodove svog rada, stoga rješenje je ignor. Rješenje je ignoriranje, rješenje je čak i demoniziranje, kako bi mi bilo lakše ignorirati, jer je to lakše nego mijenjati svjesnost. Lakše je izvanjski izmijeniti sve nego mijenjati vlastito poimanje života i svijeta. Ali to je pogrešno i ponovo ću se referirati na Bhagavat Puranu, na dio kad Krišna puhne u svoju školjku koja poprimi crvenu boju i onda Prabhupada objašnjava da to simbolizira duhovnu transformaciju i kako zapravo ne postoji ništa materijalno. Ali mi poimamo stvari kao ili materijalno ili duhovno i materijalno, dakle duhovno je dobro, materijalno loše, ali u konačnici sve je duhovno. I kada je sve u dodiru s Bogom, sve poprima i svoju duhovnu karakteristiku. I stoga bhakti znači zapravo sve povezati s Bogom. I na taj način sve postaje duhovno. Reci. Pa ne, htio sam dati tu opasku. Jedino ako je povezano sa Bogom i uključeno u službu, onda to materijalni izgled postaje Da. duhovno. U suprotnom je materijalno duhovno duhovno. Da, to znači da naša svjesnost percipira stvari ili kao materijalno, ili kao materijalno ili duhovno. Ali kada je naša svjesnost potpuno duhovno pročišćena, onda vidi sve odnose s Bogom i razvija sposobnost sve uvijek vidjeti s Bogom i sve uvijek uključiti u službu za Boga. Što znači da takva osoba, jer ovdje je rečeno da se takva osoba odriče želje za uživanjem, i želje za posjedovanjem. Zašto? Zato što ništa ne doživljava kao svoje, sve vidi u odnosu s Bogom. I nalazi zadovoljstvo u pružanju zadovoljstva Bogu u biti. Reci.
A ja se s ovim savršeno točno slažem i to je tako, ali je poanta da je to takva osoba koja je već prosvjetljena, dok osoba ili realno na nivou na kojem smo mi moramo djelovati na način koji je za nas zdrav. Jer ako ja djelujem na taj način, a ja nisam na tom nivou, opet ili pokušavam na taj način djelovati, to će biti opet, znaš, kao dok si neko malo pretežak uteg da, pa onda ga to slomi. Tako da, ja mislim da ovo je Siddhanta, zaključak, točno, savršeno za nekoga ko tam je i to nas, hvala što to dijeliš, to je nešto što nas inspirira da mi postanemo takva osoba jer slušanje o tome će nam skrenuti pažnju, ja to želim. A sad recimo na ovoj nekoj razini na kojoj sam osobno ja, moram malo diskriminirati. Slažem se. Da podesim sebe, aha, ovom se neću još izlagati, to ne vidim na taj način, moram se više izlagati ovome, da transformiram svjesnost da bi možda mogao uključiti neke stvari u svoj život. To apsolutno stoji i to je domaća zadaća od prošlog puta, koji možda nisi odradio. Dakle, prošli put smo pričali da djelovanjem iz dužnosti, aha, u skladu sa prirodom, aha, uvjetovanom prirodom koju si dobio, ako djelujemo iz dužnosti, povezujući se s Bogom, nudeći plodove svog rada Bogu na različite načine, naša svjesnost postane uzdignuta i onda dolazimo do ove razine. Dakle, to je gradacijski proces. U pravu si, to stoji. Ne znam da li ste koji nas pratite preko Fejsa čuli, Igor je rekao da se slaže s ovim što ja govorim, ali da je to vrlo visoka razina duhovnosti, da prvo čovjek mora djelovati iz pozicije u kojoj trenutno je, pa sam ja rekao da je to definitivno tako i da je to zadaća od prošli put. Dakle, ponavljam to. Zadnji put smo puno čitali o tome. Da, zato Krišna kaže Arjuni, jer ga povezuje s tim, čak i ako je neugodno, nemoj napustiti djelatnost samo zato što je neugodno. Svoju djelatnost koju trebaš obavljati iz dužnosti. Jer za Arjunu je bilo neugodno što se mora konfrontirati sa učiteljem, sa djedom, sa prijateljima i rođacima i praktično ih ubijati. To je jako, mislim, ko to želi? Pa niko to ne želi. Ali, s obzirom da su oni na krivoj strani, ne politički na krivoj strani, nego ontološki, duhovno na krivoj, arhetipski su na krivoj strani, na strani su zla zbog razno raznih okolnosti, a Arjuna treba djelovati kao instrument onog koji je vrhovni vlasnik i kontrolor svega. I stoga, a Krišna mu kaže, nemoj zbog sentimenta propustiti najveći interes sebe i svih tih ljudi u konačnici. Čak i ako će biti ubijeni, u ovom kontekstu je biti to katarzično za njih potrebno. I u tom smislu dijeli iz dužnosti, bez vezanosti za plodove svog rada i u konačnici ishod i onako ne ovisi u potpunosti o tebi i stoga ne bi trebao niti uživati plodove svog rada, niti mrziti plodove svog rada koji su možda nelagodni. I daje taj primjer kako svaka aktivnost je prekrivena pogreškom, kao što je vatra prekrivena dimom, ali zbog toga ne bismo trebali odbaciti grijanje i toplu vodu, odnosno vatru. Stoga Krišna sad opisuje produbljivanje samog procesa uzdizanja svjesnosti. Znači on sustavno vodi Arjunu kroz taj proces i zaključuje da sve ono što opstruira ove elemente, dakle, koja odlučno vlada, osoba koja je pročistila koja se pročistila svojom inteligencijom, koja je produhovljena, koja odlučno vlada umom i odriče se predmeta osjetilnog zadovoljstva, oslobođena vezanosti i mržnje, koja živi na osami i zadovoljna je s tim, jede malo, vlada svojim tijelom i umom, govorom koja, i vlada svojim govorom, koja je uvijek u transu, koja nije vezana, oslobođena lažnog ega, lažne snage, lažnog ponosa, požude, srdžbe i lažnih posesivnosti, koja ne prihvaća materijalne stvari i koja je smirena, takva osoba sigurno biva uzdignuta na razinu samospoznaje. U biti to je razina samospoznaje. I sad će biti objašnjeno definicija te samospoznaje, što je to stanje samospoznaje. Onaj tko je tako transcendentalno utemeljen, odmah spoznaje vrhovni Brahman
i postaje potpuno radostan. Nikada ne jadikuje, niti za ičim žudi. Jednako se ophodi prema svakom živom biću. U takvom stanju doseže čisto predano služenje mene. Prabhupada piše, za impersonalista je dostizanje razine Brahma Buta, jedinstva sa apsolutom, posljednja riječ. Ali personalisti ili čisti bhakte moraju dalje napredovati kako bi se posvetili čistom predanom služenju Boga. To znači da je osoba koja služi svevišnjeg gospodina s čistom predanošću već dostigla oslobođenje zvano Brahma Buta ili jedinstvo s apsolutom. Ovo je izuzetno važno. Dakle, za osobe koje impersonalno shvaćaju apsolutnu istinu, ta razina Brahma Buta, to je to. Međutim, za personalistu tek tu počinje aktivno djelovanje. I stoga Prabhupada kaže, osoba koja je naučila djelovati kao sluga Boga, ona je samim tim na razini Brahma Buta. I zapravo je na taj način sjedinjena s apsolutom, na način da nema interesa odvojena od Krišne. To je jedinstvo s Bogom u biti. Bez sjedinjavanja sa svevišnjom apsolutnom istinom ne možemo služiti svevišnjega. U apsolutnom shvaćanju ne postoji razlika između sluge i služenog. Ipak, razlika postoji u višem duhovnom smislu. U materijalnom shvaćanju života, kada osoba svojim postupcima nastoji zadovoljiti osjetila, doživljava bijedu. Ali u apsolutnom svijetu, kada služiš čistom predanošću, nema bijede. Bhakta svjestan Krišne ni za čim ne jadikuje niti žudi. Budući da je Bog potpun, živo biće koje služi Boga u svjesnosti Krišne, također postaje potpuno u sebi. Ona je kao rijeka pročišćena od sve prljavštine. Čisti bhakta ne misli na što drugo, osim na Krišnu, i zato je prirodno uvijek radostan. Ne žali za materijalnim gubitkom, niti želi nešto dobiti, jer se osjeća potpunim u služenju gospodina. Ne želi materijalno uživanje, jer zna da je svako živo biće odvojeni djelić svevišnjeg gospodina i stoga je vječno sluga. U materijalnom svijetu ne smatra neka bića višima, a neka nižima. Viši i niži položaj su prolazni i bhakta nema nikakve veze s prolaznim pojavama i nestancima. Za njega kamen i zlato imaju jednaku vrijednost. To je razina Brahma Buta i čisti je bhakta vrlo lako dostiže. Na toj razini postojanja pomisao na stapanje s vrhovnim brahmanom i uništavanje vlastite osobnosti izgleda pakleno. Pomisao na odlazak u rajsko kraljevstvo čini se poput utvare, a osjetila nalikuju slomljenim zubima otrovne zmije. Kao što se ne trebamo plašiti zmije slomljenih zuba, tako se ne treba plašiti ovladanih osjetila. Za osobu pod utjecajem materije, svijet je pun bijeda, ali za bhaktu je čitav svijet jednako dobar kao Vaikunta, duhovno nebo. Za bhaktu, najviša osoba u ovom svemiru nije značajnija od mrava. Ta se razina može dostići milošću gospodina Čejtanje, koji je u ovom dobu propovjedao čisto predano služenje pjevanjem Hare Krishna mantre. Ovo sam ja dodao. Pjevanjem Hare Krishna mantre. Ali vratit ću se kratko na prošli komentar, gdje Prabhupada kaže da kada se potpuno oslobodi lažnog ega, gubi vezano za sve materialne stvari. To je razina samospoznaje, zvana Brahma Buta. Ne kaže ovako. Zapravo, opisuje da bhakta prihvaća sve kao milost Krišne. Ne protestira, jer nema materijalnih želja. Protestiranje nastaje zato što želimo biti uživatelj i kontrolor. I kad smo u situaciji da ne možemo zadovoljiti materijalne želje, onda protestiramo. Ali ako osoba nema ambiciju zadovoljavati materijalne želje, već želi djelovati za zadovoljstvo Krišne, onda je svaka situacija povoljna zapravo. Odnosno, možemo reći da niti jedna situacija nije nepovoljna. Niti jedna situacija nije zapreka za bhaktu da djeluje za zadovoljstvo Krišne. To je jako važno. Osoba me može spoznati kao svevišnju božansku osobu samo predanim služenjem. Kada zahvaljujući takvoj predanosti postane potpuno svjesna mene, može ući u Božje carstvo. Dakle, Krišnu
E sad, ovo je znanost. Znači, Krišna kaže, ja postojim, ja sam božanska osoba, ja sam uzrok svih uzroka, izvor svih izvora i ja sam početak, sredina i kraj sveg postojanja. I možeš me spoznati predanim služenjem. Znači, ako želimo, ne znam, ako želimo apsolvirati neku vrstu znanja, onda moramo otići u ovlaštenu instituciju koja prenosi to znanje i prihvatiti metodologiju kojom se stječe to znanje. To uključuje slušanje teorije, to uključuje određeno vježbanje, praksa i razumijevanje cijelog konteksta primjene tog određenog znanja. Znači, ne možemo apsolvirati to znanje, posebno kad govorimo o nekim dubokim aspektima ili vrlo specifičnim vještinama, ne možemo to samouko svladati. Jednostavno ne, postoji metoda i u konačnici čak i ako samouko savladamo neko znanje, nećemo biti ovlašteni za primjenu tog znanja ako nemamo certifikat ovlaštene institucije. I ono što je zanimljivo da možda u različitim državama postoje departmenti tog istog, te iste vrste discipline i gdje god ljudi odu i primjenjuju, to steći će identično iskustvo vještina, razumijevanja, znanja, apsolvirati određene informacije i znati ih primijeniti na pravilan način. Rekao bih da spoznaja nespoznatljivog, a to je Bog, je zapravo najteža disciplina. I ne možemo to paušalno proučavati i onda paušalno komentirati. A, Bog ne postoji, a ako postoji nek mi se razotkrije. Pa, nećeš doći na medicinski fakultet i reći, ako ovo znanje funkcionira, onda evo, dajte mi štapićem, ono, čiribu čiribaj, da ja budem sad liječnik. Je li to inteligentno razmišljanje i zrelo razmišljanje? E, to je vrlo infantilno razmišljanje. Dakle, niko ozbiljan neće doći tako na medicinski fakultet, niti na fakultet strojarstva, elektrotehnike ili bilo koje druge vrste discipline, ali mi se tako postavljamo prema duhovnosti i očekujemo da ako to ima smisla, ako to vrijedi, onda evo, nek mi se Bog pokaže, nek me prosvijetli, ja ću imati znanje. Ali to tako ne funkcionira. Ako za bilo koju drugu vrstu znanja treba uložiti vrijeme, energiju i određeni intelektualni, fizički, mentalni napor, onda jednako tako za spoznaju Boga je to nužno, jer je to najteži predmet. Jer je Bog u konačnici izvor svega. Međutim, ono što je činjenica da je znanost, da gdje god u svijetu osoba primijeni ovaj proces koji je Krišna razotkrio Arđuni, dakle metodologiju stjecanja znanja, osobe stječu ista iskustva. I ta iskustva nisu samo nekako intelektualno razumijevanje, filozofsko razumijevanje, već i usvajanje određenih karakteristika koji su simptom da je netko spoznao ovo znanje. A te karakteristike su objašnjene u tekstu ispred, objašnjene su u 12. poglavlju, u različitim poglavljima Krišna opisuje simptome onog koje stekao znanje i o tome se radi. U konačnici, Bog nije dužan nikom se razotkriti, ali se razotkriva osobi koja ga želi iskreno spoznati i koja prepoznaje da je čak i na razini materijalne logike put ljubavne predanosti zapravo vrlo objektivan način na koji možemo steći znanje o Bogu. Ali ono što ovdje Krišna objašnjava je u biti jednostavna metoda koja je jednostavna, ali nije jeftina. To je poanta. Prabhupada sad objašnjava, svevišnju božansku osobu Krišnu i njegove potpune ekspanzije ne mogu se shvatiti umnom spekulacijom. Osobe koje nisu bakte ne mogu ih shvatiti. Ako netko želi shvatiti svevišnju božansku osobu, mora se posvetiti čistom predanom služenju pod vodstvom čistoga bakte, inače će istina o svevišnjoj božanskoj osobi uvijek ostati skrivena,
Kao što je bilo rečeno u 25. tekstu 7. poglavlja, Naham prakaša sarvasya, Bog se ne otkriva svakome. Nitko ne može shvatiti Boga samom učenošću ili umnom spekulacijom. Samo onaj ko postupa svjesno Krišne i predano služi, može shvatiti tko je Krišna. Tko je Krišna? Sveučilišne diplome ne mogu mu pomoći. Meni je bitno sad ovdje istaknuti da kad Prabhupada piše da samo bhakta može shvatiti Krišnu, to nužno ne znači sljedbenik određene škole, tradicije ili institucije koja promovira bhakti. Već to znači odlike. To znači ovo što je Krišna opisao par tri stiha ranije, to znači ono što je opisao u drugom dijelu 12. poglavlja. Dakle, u različitim institucijama koje njeguju bhakti, sljedbenici procesa bhakti jedni druge nazivaju bhakta. Ali to nužno ne znači znak jednakosti čisti bhakta. To znači, to može značiti ozbiljan iskren pokušaj, može značiti samo pokušaj, može značiti vrlo neozbiljan pokušaj. Ali biti bhakta je toliko, toliko posebno i uzvišeno i nikako bhakta, biti bhakta ne znači postati arogantan, nego upravo suprotno, postati jako ponizan. Dakle, ako se šepurimo, ja slijedim najbolji proces, ja znam istinu, mi znamo istinu, to nema veze s bhakti. Rupa Goswami je to jako lijepo, Rupa Goswami je embodiment, otjelovljenje bhakti. Njegovo srce je toliko blisko srcu Krišne da on zna um Čaitanja Mahaprabhuva. On poznaje um jer je toliko predan, toliko je u jedinstvu s Bogom u svojoj predanosti da poznaje um Boga. I stoga ga je Čaitanja opunomoćio, umjesto da Čaitanja piše knjige znanja, on je opunomoćio svoje učenike. Rupa Goswami, Sanatan Goswami su najznačajniji među njima. I Rupa Goswami je na primjeru svog vlastitog učenika, Jiva Goswamija, pokazao primjerom što bhakti nije. Dakle, Jiva Goswami je sreo uzvišenog učenjaka koji je došao izazvati Rupu i Sanatan na filozofski dvoboj. Rupa i Sanatan su rekli, ne, ti si sigurno pametniji, ti znaš sigurno bolje. Evo, potpišite mi da sam vas poražio, može, evo. Dakle, nema ega. Takva osoba nema potrebu dokazivati ja sam Krišnin bhakta, di ćeš ti mene, pa ja pišem knjige o tome, ti ćeš mene izazvati. Ne, ti si, evo, potpisujem, ti si bolji. Međutim, kad je sreo Jiva Goswami, ja Jiva Goswami ga je uništio. Totalno ga je uništio, mu je ego u potpunosti o njegovoj uzvišenosti u poznavanju znanja, a on je samo učenik Rupe Goswamija. Međutim, Rupa Goswami, da bi podučio naraštaje bhakta i tog vremena i buduće naraštaje bhakta, je rekao Jivi Goswami, tebi nije mjesto ovdje. Ti moraš ići u maturu, to je malo niža razina duhovnosti, jer nema ega u Vrindavanu. Vrindavan je čista ljubavna predanost Bogu, gdje je isključivo i jedino zadovoljstvo Boga imperativ. Naravno da je Rupa Goswami bio i zadovoljan s jedne strane Jivom Goswamijem, ali na primjeru tako kvalitetnog učenika je podučio i njega i druge sljedbenike bhakti, što bhakti je. Dakle, bhakti ne može biti, ja znam istinu, sad ću ja vas postrojiti i objasniti vam, cijeli svijet ću ja postrojiti. Ne, to tako ne funkcionira. Čak ni Judištir koji je djeluje kao kšatrija, čija uloga je da postavlja norme, da postavlja standarde, da bude arbitar, čak ni on nije djelovao iz te perspektive kao kšatrija koji ima moć i fizičku i mentalnu i institucionalnu, nije djelovao na takav način. A da ne govorimo za nekog ko djeluje kao sadu ili netko ko pokušava prenijeti načela bhakti. Stoga je jako važno razumjeti što znači čista bhakti. Čista bhakti nije nužno sljedbeništvo. Čista bhakti je znanost. I ta znanost primjena te znanosti i
pročišćenje postoja nad tom znanošću se očituje između ostalog i kroz poniznost i zahvalnost i tako dalje. Izvoli, Igor. Ja sam htio komentirati da to kak je on njemu rekao, mislim da nije ni crno ni bijelo. Nije, ali Moraju možemo to se, ostaviti za može. poslije. Prosti, da ja završim sad jer smo pri kraju. Onaj tko je potpuno upućen u nauku Krišni, postaje dostojan ulaska u duhovno carstvo. Dakle, onaj koji je upućen u nauku Krišni, ne u ideologiju religijske ili duhovne sljedbe, već onaj koji je upućen u nauku Krišni. Dostojan ulaska u Krišno carstvo, Krišno prebivalište. Postati Brahman ne znači izgubiti svoju osobnost. Predano služenje postoji i sve dok postoji predano služenje, mora postojati Bog i Bhakta. Bhakta je onaj koji primjenjuje bhakti, odnosno ljubavnu predanost. I također je proces predanog služenja ili ljubavne predanosti. Tako se znanje nikada ne gubi, čak ni nakon oslobođenja. Oslobođenje podrazumijeva oslobođenje od materijalnog shvaćanja života. U duhovnom životu postoji ista raznolikost, ista osobnost, ali u čistoj svjesnosti, u svjesnosti Krišna. Ne bismo trebali pogrešno misliti da riječ višate ulazi u mene, podržava monističku teoriju prema kojoj se živo biće stapa s neosobnim Brahmanom. Ne, višate znači da kao osoba može ući u prebivalište Svevišnjeg gospodina, ne kao energija koja ne postoji, već kao individualno živo biće. Svevišnjeg gospodina, kako bi se družila s njim i služila ga. I Prabhupada sada daje pregenijalan primjer. Naprimjer, zelena ptica ulazi u krošnju zelenog drveta, ne da bi se stopila s drvetom, već da bi uživala u plodovima drveta. To je primjer stapanja. I dalje, premda moj čisti bhakta vrši sve vrste djelatnosti pod mojom zaštitom, mojom milošću dostiže vječno neuništivo prebivalište. Ponovo Krišna ističe da duhovnost ne znači prestanak djelovanja, već znači djelovati pročišćenom inteligencijom za zadovoljstvo Boga. I stoga on kaže, premda moji čisti bhakti vrše sve vrste djelatnosti pod mojom zaštitom, mojom milošću dostižu vječno i neuništivo prebivalište. Što znači da suprotno uvriježenom mišljenju da djelatnost stvara posljedicu, pa onda neminovno materijalnu posljedicu koja nas zapravo uvjetuje, Krišna kaže ne, djelatnosti čistih bhakta ih ne uvjetuju, već ih uzdižu na duhovnu razinu svjesnosti. Riječ Madhyapashraya znači pod zaštitom Svevišnjeg gospodina. Da bi se oslobodio materijalnih nečistoća, čisti bhakta djeluje po uputama Svevišnjeg gospodina ili njegova predstavnika duhovnog učitelja. Za čistog bhaktu ne postoji vremensko ograničenje. On je uvijek 24 sata na dan potpuno zaokupljen djelatnostima koje vrši po naredbi Svevišnjeg gospodina. Gospodin je vrlo ljubazan prema bhakti koji tako djeluje u svjesnosti Krišne. Unatoč svim poteškoćama, on na kraju biva uzdignut u transcendentalno prebivalište Krišna loku. Osiguran mu je odlazak tamo. U to nema sumnje, u tom vrhovnom prebivalištu nema promjene. Sve je vječno, neuništivo i puno znanja. U svim djelatnostima stoga samo ovisi o meni i uvijek djeluju pod mojom zaštitom. Tako predano služeći, budi potpuno svjestan mene. Ako pak postaneš svjestan mene, mojom ćeš milošću nadići sve zapreke uvjetovanog života. Međutim, ako ne budeš djelovao u takvoj svjesnosti, već pod utjecajem lažnoga ega, ne slušajući moje riječi, nažalost, to sam ja dodao, biti ćeš izgubljen. Evo ovdje bih stao. I na kraju sad Krišna govori Arđuni, samo ću pročitati te tekste, neću komentirati. Ako ne izvršiš moju naredbu i ne boriš se, tvoje će djelatnosti biti pogrešno usmjerene. Zbog tvoje prirode biti ćeš prisiljen sudjelovati u ratu. I onako ćeš biti prisiljen. O Kuntin sine, pod utjecajem iluzije, sada odbijaš izvršiti moju naredbu, ali ćeš djelovati na isti način prisiljen svojom vlastitom uvjetovanom prirodom. Svevišnji se gospodin nalazi u svačem srcu Arđuna i upravlja lutanjima svih živih bića koji su smješteni u stroju načinjenom od materijalne energije. Dakle, ovo tijelo je stroj.
O potomče Barate, predaj mu se potpuno. Njegovom ćeš milošću dostići transcendentalni mir i vrhovno vječno prebivalište. Tako sam ti objasnio još povjerljivije znanje, dobro razmisli o tome i zatim postupi po svojoj volji. Budući da si moj veoma dragi prijatelj, prenijet ću ti najpovjerljivije znanje, moju najvišu uputu, slušaj me jer govorim za tvoje dobro. A o tome ćemo sljedeći put. Uglavnom, ono što je bitno za zaključiti, dakle, Krišna kaže, u svim djelatnostima ovisi o meni i uvijek dijelim, zapravo pročitat ćeš ovaj kraj, ovo za kraj, malo smo prešli, ali ovo je važno. Kada osoba djeluje u svjesnosti Krišne, ne djeluje kao gospodar svijeta. Treba djelovati po naredbi Svevišnjeg gospodina, kao sluga. Stoga nema neovisnost. On djeluje samo po naredbi gospodara. Na slugu koji djeluje za vrhovnog gospodara ne utječu gubitak i dobitak. On jednostavno vjerno obavlja svoju dužnost u skladu s gospodinovom naredbom. Netko može prigovoriti da Arjuna postupio po Krišnoj osobnoj naredbi, ali kada Krišna nije nazočan, kako onda trebamo postupiti? Dakle, Arjuna ima priliku da mu je Krišna osobno naredio. Ako netko djeluje po uputama koje je Krišna dao u ovoj knjizi ili pod vodstvom Krišna predstavnika, rezultat će biti isti. U ovom je tekstu veoma značajna riječ mat para. Ona pokazuje da bhakta nema ni jedan cilj u životu osim djelovanja u svjesnosti Boga, samo za zadovoljstvo Krišne. Dok djeluje na taj način, treba misliti samo na Krišnu. Krišna mi je povjerio ovu dužnost. Djelujući na taj način, prirodno mora misliti na Krišnu. To je savršena svjesnost Krišne. Međutim, kada učini nešto hirovito, rezultat ne bi trebao ponuditi Svevišnjem gospodinu. Takva vrsta dužnosti nije predana služenju svjesnosti Krišne. Trebamo djelovati po Krišnoj naredbi, to je veoma važno. Krišna se naredba prenosi učeničkim nasljeđem i prima od vjerodostojnog duhovnog učitelja. Stoga, naredbu duhovnog učitelja trebamo prihvatiti kao glavnu dužnost u životu. Ako netko nađe vjerodostojnog duhovnog učitelja i djeluje po njegovoj naredbi, sigurno će dostići savršenstvo života u svjesnosti Krišne. I ono što je u tom kontekstu bitno reći, da glavna naredba duhovnog učitelja je kako djelovati za zadovoljstvo Boga. Dakle, duhovni učitelj nema hirovite naredbe. Idi, ne znam, u Meksiko i donesi mi, ne znam što, litru kobiljeg mlijeka. Bez veze, karikiram. Dakle, jedini interes duhovnog učitelja je da živo biće poveže s Bogom, s njegovim izvorom. I sve upute koje duhovni učitelj daje su smjerene tom. Dakle, duhovni učitelj ne daje upute učeniku od kojih on ima neku korist. Jer duhovni učitelj je osoba koja živi ove standarde koje je Krišna objasnio i stoga je već zadovoljna u sebi, njoj ne treba, i stoga je već potpuna. Kao što je Krišna potpun, tako i bhakta koji djeluje u ljubavnoj predanosti Krišni postaje potpun. I stoga jedina misija duhovnog učitelja je da nam pruži tu istu mogućnost. Eto, toliko od mene za ovaj put. Ako ima neko pitanje, komentari, ili ti si nešto htio komentirati, ako se sjećaš vezano za primjer koji sam dao Đive Gosvamija, da nije crno-bijelo. Apsolutnu istinu i automatski je dekonstruirao njegovu iluziju i došao sigurno do njegove duše. I mislim da je jednostavno dao ljubav toj osobi. Možda se egu tog filozofa s druge strane to nije svidlo, ali koga briga za to, jer anyway je poanta da smo duhovno biće. Isto kao što se sigurno nije svidlo ovima tam s druge strane da ih Arjuna ubija, međutim oni su dobili veliku dobrobit zbog toga. Samo što je ovo, ajmo reći, fizička smrt bila prisutna, a ovdje je bila suptilna smrt, Smrt možda ega, da. smrt ega, što je ona bezbolno, za tu Nije mislim, bezbolno. nije bezbolno, ali
samo je suptilnija, suptilnije, ajmo to tak nazvat, uništenje u iluzije. Jer su oni tam isto dok ih Arjuna mlati s druge strane koji su bili na strani tame, su bili u iluziji i nije bilo drugog načina u to doba nego da budu na neki način grubo eliminirani, da ne degradiraju druge oko sebe. I ja mislim da je ovaj dobro napravio, jer nije poanta, neka dobri ljudi ne čine ništa pa zlo napreduje. Da, to stoji, mislim, kontekst. I pokazamo ljubav na taj način, kod dok neki pijanica hoda po politici i on govori tamo nešto ja mogu ravno, ali ti stvarno voliš tu osobu, maknut ćeš ju i protiv njegove volje da ga spasiš. To stoji. Da, ovo je sentimentalno malo još. To stoji, međutim poanta je da viši princip, jer nije nužno da je taj pandit postao prosvjetljen, kao što nije nužno da su smrću na Kurukšetri ratnici postali prosvjetljeni. Oni su samo zaustavljeni u daljnjoj vlastitoj degradaciji i ultimativno to je ljubav s Krišne strane koja se manifestirala kroz Arjunu. Ali nije nužno da su oni dostigli samospoznaju. Oni su dostigli rajske predjele, što nije nužno samospoznaje. Isto tako nije nužno da je taj pandit postao duhovno prosvjetljen. I u konačnici Jiva Goswami je zapravo djelovao kao lojalan učenik svog učitelja ili branio kao čast svog učitelja, ali Rupa Goswami mu je tim aktom što ga je poslao iz Vrindavana pokazao koji je viši standard, koji je viši princip. Jer Jiva Goswami ima kapacitet za to više i stoga ga je učitelj poučio da se ne involvira u situacije koje nisu vrijedne te vrste angažmana. Ja mislim da je tu viši princip da on poduči nas ono što si rekao, da mi da ne bi bili arogantni i da ne bi stvarali zapravo na temelju teoretskog znanja krive odlike u svome srcu. Da. I ja mislim da kad ideš nekom neš govoriti najbitniji stav iz kojeg to govoriš. Da. Naravno način, ali jer ako ti je stav, ono ja sam superiorniji, ti si inferiorniji i sad ću ja tebi nešto ići objasniti, to može samo još osobu odmahnuti od duhovnog puta. Da. Ne znači nužno da ćeš ti njega preokrenuti zato što si ti sad, ne znam, filozofski možda načitaniji. Da. Stavljiv... Ja to razumijem, taj naglasak. Da. Da je to naglasak. Je, to je glavna poanta. I sad imam još jedno... Nije vezano uz današnje predavanje, ali mi je danas došlo na pamet, to sam te već prije htjela pitati. Znači, kad smo se mi kao duša odlučili spustiti u materijalni svijet, jer nismo ovaj dobili, želimo te neke materijalne iskustva, da li negdje u spisima piše da nismo sišli sami, nego sa onim što se provlači kroz sve one silne natpise sa srodnom dušom? Je li to negdje piše ili ne piše? Ili je to izmišljotina naša? Nigdje nisam to pročitao, nego je to uvijek individualno putovanje svakog živog bića. Mi uz put prepoznajemo određene duše s kojima se povezujemo i čak bih rekao da u biti najsrodnija duša postaje osoba koja nam je učitelj. Međutim, učitelj se može manifestirati kroz različite medije. Ti djeluješ kao učitelj svoje djeci i stoga otjelovljuješ Krišna princip. To Krišna opisuje u 9. poglavlju Bhagavad Gita. I to je jako zanimljivo. Prabhupada piše, naši roditelji, baka, dida su Krišna. U smislu da kako bih to rekao, apsolutna istina je svud oko nas. I mi je spoznajemo sustavno njegovanjem duhovnog znanja, ali spoznajemo i empirijski neke elemente apsolutne istine. I na duša je tu uvijek u srcu. I ti, čim postaneš roditelj, tebe na duša opunomoćuje da djeluješ kao guru princip za djecu. I u tom kontekstu si ti također na neki način povezana s Krišnom. I osim to, kroz medij tebe, tvoje dijete dobija ljudski oblik života koji je vrlo vrijedan. Ali to ne znači da si ti Krišna apsolutna božanska osoba, nego samo otjeloviš neki aspekt apsolutne istine. Tako isto
U tom smislu možemo reći da su djeca i roditelji srodne duše. Nisu slučajno. Partneri u životu mogu postati srodne duše. Nekad partneri u životu mogu biti toliko duboko blisko povezani da jedan drugog uzdiže na duhovnom putu. I u tom smislu su definitivno iste srodne duše. Ali da smo zajedno došli, to je nigdje nije tako opisano i to je vjerojatno rijetkost da se to tako dogodilo. Da baš dvije duše istovremeno žele istu stvar i tako dalje. I zapravo postoje čak i filozofski gledano iz perspektive Veda različite teorije o tome da li smo baš pali iz duhovnog svijeta ili smo iz Brahmađotija ili iz neka živa bića, da, iz duhovnog svijeta, neka živa bića iz Brahmađotija, odnosno sjaja Krišne, jer to nije prirodno stanje za živo biće. Neko dostigne oslobođenje na toj razini, ali se onda vraća ponovo da bi odradio posao, jer dživa ne može biti neaktivna ono, u stanju vakuma. To jednostavno nije tako. Tako da tu srodnost duša možemo na različite načine interpretirati i u biti svaka osoba koja odigra neku ključnu ulogu u tom transformacijskom procesu za nas na neki način je posebna duša koja nam je poslata u život, ali nekad ta srodna duša je duša s kojom odrađujemo jako puno tog zajedno, ali to može biti povezano sa nizom povezanosti s prošlog života. To može na taj način biti također povezano. Ok, Igor, ti si još nešto htio? Aha, ovdje imam pitanje. Uvijek se mučim s tim da... Aha. Da li možemo pasti s Brahma Buddha platforme, jer ponekad se čini da neke stvari radimo svjesno Krišne, no onda nakon par sati smo malo u guni neznanja, pa malo strasti, pa malo vrline. Mi zapravo kroz različite iskustva doživljavamo iskustvo Brahma Buddha, ali trajna razina Brahma Buddha znači da osoba više ne pada sa te platforme, što znači da više nije pod utjecajem guna materijalne prirode. Ovo što si opisala je tipično, kako se to zove, Vishvanatha Chakravarti to objašnjava terminom ganatarala. Ganatarala znači malo roller coaster, što znači da još uvijek nismo dostigli u potpunosti Brahma Buddha razinu. U primjeni bhakti joge to je razina ništa, odnosno postojanosti, kada osoba djeluje ono, baš postojano u svjesnosti Krišne i kad više ne pada s te razine. To znači da se već razvila velika razina ukusa za svjesnost Krišne i više nema privlačnosti prema gunama materijalne prirode i očitovanjima guna materijalne prirode. Ne znam da li sam odgovorio na tvoje pitanje. I da, to može trajati nekad dugo vremena, par života, ovisi. Par života primjene bhakti joge. Dakle, mantramo sve, prakticiramo, obožavamo, deitije i ono, tako. I onda opet nastavljamo dalje i dok ne dođemo do razine kad razvijemo stvarno ukus sa svjesnost Krišne i kad nas više materijalna energija ne fascinira previše. Osim u smislu kako je Krišna moćan i očito je materijalnu prirodu. Ok, izvoli Igor. Ono kad si opisao zadnji stih prije nego što si rekao kako ćete će moći par materijalno hakiranje matriksa i materijalne energije gdje mi se uzdižemo na akarma aktivnosti i djelujemo za zadovoljstvo Krišne i sve naše aktivnosti su usmjerene na službu za njega. E sad, to djeluje osoba koja je svjesna Krišne. Meni je to savršeno jasno kako to funkcionira u toj teoriji. Međutim, u praksi,
kak tvoje osobno iskustvo, recimo ja sad idem voditi yoga sat i ja ako sebi ne kažem, aha, ja sam sad u toj poziciji, ovo su duhovne duše, ovi ljudi, Krišna je u njima, idem ja njih služit. A meni to nije, znaš, onak, spontano došlo da imam to. Ili ako objavim neku drugu aktivnost, tipa kuvam ili perem ili dnevne aktivnosti koje radim, ja sam fokusiran u aktivnosti na rješavanje problematike te aktivnosti. Iskreno, meni nije Krišna na pameti u tom trenutku, osim ako se ja ne podesim. Aha, mindfulness, znači sad ja obavim određenu aktivnost, ja sam duhovno biće, Krišna je Bog, ako se hoće uzdići na transcendentalnu razinu, jedini način je da ja služim njega. Moram se nekako na to neki način teoretski sebi u glavi podesiti, da mi se razvijemo te misli koje mi imaju na nekoj inteligenciji smisla, s obzirom na teoretsko znanje. Jer u suprotnom ako se to ne desi, ne znam da se moja služba vrednuje uopće. Znaš, ako ja to nisam tako podesio, jer, kako si ti rekao... Možeš se svjesno. Ovoga, znači, ti si rekao da je, kako si ono objasnio, simptom vezanosti određuje naše djelovanje, ili kak, aktivnost je simptom vezano, kak je bilo ono? Vezanost je razina svjesnosti. Vezanost je razina svjesnosti, kužiš. Ja definira se, da, vezanost definira svjesnost. Vezanost definira svjesnost. Sad ja vidim gdje je moja vezanost i sad, ok, mogu dijagnosticirati tu situaciju, gdje su moje sinapse u mozgu, u kom smjeru moje misli idu. I sad to treba deprogramirati. Ok, ja mantram ujutro, primjer, čitam, ok, dok sam u tim aktivnostima, one su direktne aktivnosti koje te prosvjetljuju, ali 90% mojih dnevnih aktivnosti nisu toliko direktne. Živim na svetom mjestu, nema Krišnih i Bhakta oko mene, i tako, znači imam neke tu aktivnosti koje najčešće moju egzistenciju ovoga rješavaju. Kako ti praktično to podesiš, jer ja bih htio da u danu koje proživim, da mi ne protrati ove svih 10-15 sati dok ja živim, jer sam brojao na 2 sata ujutro možda ili sat koliko se ja posvetim direktno nekom služenju. Super ti je pitanje. Poanta je da je to vježbanje, to se zove Vaidhi Bhakti, gdje mi učimo djelovati u svojstvu Krišnog sluge. Mi još uvijek nismo spontano privučeni Krišnom i da je sve što mi radimo čista ljubav prema Krišni, već vježbamo. I imaš aktivnosti koje su, kao što si rekao, direktno kao služba za Krišnu i one aktivnosti koje su kao karma, odnosno karma yoga. Sad, to je proces i ovo što si rekao, to zahtjeva mindfulness. Kao što recimo imaš jedna od metoda koja se preporuča je Buddha Shuddhi meditacija koju puđari inače prakticiraju svako jutro prije obožavanja božanstva, gdje se ti kalibriraš sa svojom duhovnom prirodom. I to je postoji sanskritski tekst, a prevod je I am by nature the eternal servant of Krishna, but because of my bad fortune I have been inimical towards him from time immemorial. But now, by the mercy of my spiritual master, I changed the consciousness. Sad sam zaboravio već, to sam znao na pamet na engleskom, zato što mi je tako pisao tekst, ali značenje, ali sada neobičnom srećom i milošću, sreo sam mog duhovnog učitelja i spoznao sam da sam vječna duša, djelić Krišne i vječni sluga Krišne i milošću duhovnog učitelja sam dobio priliku služiti radu i Krišnu, Gornita i tako dalje. To se zove Buddha Shuddhi molitva. Dakle, to je meditacija na tvoju svarupu, na tvoj duhovni identitet, jer rečeno je da ne možeš obožavati božanstvo kao tijelo, već kao duša. I to je metoda kojom se puđari kalibrira u poziciju duhovnog bića, duhovnog sluge Boga, vječnog sluge Boga koji služi sad Boga, kao produžena ruka svog duhovnog učitelja koji je čisti Bhakta Krišna. Tako isto to. Dakle, u Vaidhi Bhakti mi prakticiramo sve te metode kako bismo se podsjetili tko smo i koja je svrha našeg postojanja. Kad postanemo postojani i kad se razvije prirodni ukus za svjesnost Krišne, privlačnost za Krišnu, onda to postane spontano. E sad, znači, ti imaš, stoga ti jutarnja meditacija, mantranje i sve to služi tome da se kalibriraš, da se ono, podsjetiš tko si i da si uzdigneš svjesnost na to.
što će ti osigurati da se češće tokom dana sjećaš u različitim interakcijama s ljudima i aktivnostima, aha, kako ovo mogu sad ponuditi Krišni? I u konačnici, ono što možeš razumjeti da jest da, ok, Krišna mi je dao određene sposobnosti, inteligenciju i tako dalje, kojima rješavam i svoju egzistenciju, i stoga ću to odrađivati odgovorno i posvećeno, dakle odgovorno i posvećeno u vrlini, i plodove svog rada, u ovom slučaju to je novac, ili su to nadahnuti ljudi, ću ponuditi Krišni kao rezultat. I sad, naravno da nećeš uzeti novac i otići nekom sadu, bakti Krišni, dati evo ja zaradio, evo dajem ti sve, a onda ćeš prositi na ulici od čeg će živjeti. Nego, meditirat ćeš, podsjećat ćeš se, ovo ti, ujutro kad stavljaš tilak, ovo tijelo je hram Boga, u hramu Boga se služi Bog, pokušat ću danas služiti Boga umom, riječima i dijelima, odnosno kroz medij tijela. I na taj način se vježbaš podsjećati i onda s vremenom to postane prirodno, to postane dio tebe, to postane tvoja stvarna priroda i onda više ne razmišljaš na drugačiji način nego kako da djeluješ za zadovoljstvo Boga kroz sve interakcije koje imaš tokom dana. I to je izazov. I ja, ako mene pitaš osobno, ja sam isto na razini Vaidhi Bhakti i neke stvari su mi spontanije, a neke stvari moram uložiti svjestan napor i ulažem ga. To mi je dio sadane da se podsjećam što ću danas raditi, da to ne bude ono mindless, nego mindful, da bude osviješteno o Bogu. I onda kroz motive svog djelovanja, kad dobijem plodove svog rada, što ću napraviti s tim plodovima? Da li ću razmišljati kako bi mogao si kupiti ovo, kupiti ono, ići ovdje, ići ondje, je li to svjesna Krišna ili nije svjesna Krišna, ili ću se povezivati dublje sa sobom, što je najkorisnije za moj duhovni rast, i da ako idem na neko putovanje, da li me to putovanje može više povezati s Krišnom? Ako ću investirati novac koji sam zaradio, da li ću otići na retrit ili ću otići samo ne, razumiješ, čak i ako osjećam da mi treba ono godišnji odmor da budem na moru ili što god već, što ću raditi na moru, da li ću samo ono se prepustiti senzualnim aktivnostima ili ću dio vremena i tamo posvetiti svom duhovnom uzdizanju, kao neki Robinzoni koji odu na more i onda kampiraju i čitaju dva tjedna Bhagavata. To, na taj način možemo spojiti jedno i drugo. Dakle, postoji puno mogućnosti, ali s vremenom kako živiš na taj način, onda polako se više i više to postaje tvoja priroda i postane ti prirodno da osjećaš za Krišnu, da misliš o Krišni, da povezuješ druga živa bića s Krišnom, da ih vidiš u odnosu s Krišnom, to postaje puno prirodnije. Ali da, bit će izazova. Ali to je stvar vježbanja. Molim. Ups, nešto sam krivo. Neko je još nešto komentirao. Da li je netko došao i ostao na platformi Brahma Bhuta? Pa da. Definitivno da. Ja imam iskustvo osobno da nekad čak neki duži kontinuitet mogu biti u toj situaciji da ne žudim, ne jadikujem i da sam prijatelj dobronamjernik svih živih bića. Ali sam sreo definitivno bakte koji su konstantno u toj energiji. Konstantno su u toj atmosferi. Imao sam priliku družiti se sa takvim osobama i to se za prosječnog čovjeka čini jako napornim. Jer moraš ulagati napor, pratiti to uopće. Da osoba nema, da ni jedna riječ koju izgovori nema veze ni sa čim materijalno, nego isključivo duhovno, da svaka aktivnost koju čini je duhovna. I da, za prosječnog čovjeka to može biti jako izazovno. Funkcionirati na toj razini, ali poznam ljude koji tako funkcioniraju preko 30 godina i samo su još entuzijastičniji i još posvećeniji
I ti točno vidiš da u društvu takve osobe ti postaješ transformiran i ako to želiš, postaje ti prilično puno lakše zapravo prakticirati duhovnost. Pa u konačnici Prabhupada je zato i pokrenuo projekte ašrama ili hramova ili mjesta gdje praktikanti bhakti joge mogu živjeti zajedno i svakodnevno ulagati vrijeme. Ja sam evo imao mogućnost da sam sretnu mogućnost da sam živio tako 25 godina, gdje od jutra do navečer je sve u duhovnoj energiji. Znači, ujutro se ustaneš, slaviš Krišnu, imaš mantra meditaciju, pa slušaš duhovne teme, radiš službu koja je direktno služba za božanstvo, odnosno za Boga. Dijeliš duhovno znanje drugima i tako dan za danom, mjesec za mjesec, tjedan za tjednom, mjesec za mjesecom, godina za godinom. I kad živiš tako 25 godina, onda imaš iskustvo da to funkcionira. I kad si u takvom ozračju, čak i kad imaš oscilacije, kad ti je možda neka situacija intenzivna, kolege koji su u entuzijazmu te vrlo lako dignu na ono iz te neke situacije, ali da, za većinu ljudi to nije tako jednostavno i nije nužno da se samo tako to postiže. Stoga je ovdje Krišna Arđuni sugerirao da djeluje iz pozicije u kojoj se nalazi i da iz te pozicije pokušava najprije djelovati iz dužnosti, zatim djelovati iz dužnosti bez vezanosti za plodove svog rada, zatim ponuditi plodove svog rada Krišni, na kraju djelovati iz dužnosti, bez vezanosti, nuditi rezultate svog rada Krišni s ljubavlju i devocijom. To je bhakti yoga u konačnici. I da, kada osoba djeluje na takav način, onda je manje više uvijek na razini Brahmabhuta. Jer smo rekli, djelovati za Krišna zadovoljstvo je već samo po sebi Brahmabhuta. Čak Prabhupada komentira, nisam čitao taj komentar do kraja, Prabhupada komentira, samim slušanjem o Krišni osoba djeluje, osoba je na Brahmabhuta razini. Tako, eto. To je odgovor na to pitanje. Hvala na pitanju. Srdačan pozdrav, do slušanja. Sutra Lokapavani Chaitanya Charitamrita online, samo u četvrtak se vidimo ko je u Zagrebu, ko nije ovako, Bhagavatam, u petak Džani Vas, u subotu pjevamo, u nedjelju nam je u gostima Krišna Kšetra s vama jedan od primjera osoba koje djeluju na Brahma Buta razini. Hvala, pozdrav!